Dobro. Može, dobro, Mila. Ajde, pusti. Ajde, slobodno, slobodno baš. Da, bravo. Evo, time smo završili pelagiju zemljske kapsule. Hvala vam svima na dolazku. Bazen, nogometno igralište, plejka, velike sobe, disko kukla. To bi sve trebao imati novi vrtić. To su vaše žele. Možeš li ti još nešto dodati? Što bi trampolin, tobogan. I to je to. Hvala lijepo. Koji dobivaju lijep poklon za svoj 30. rođendan, kako je vrtić prošao određeni preustroj i postao vrtić kakav je danas, ali lijep poklon i za 51. rođendan, jer je to početak vrtićke djelatnosti na području grada Koprivnice. Naravno, hvala svima onima koji su doprinjeli da dođemo do ove faze projekta i da i službeno počinjemo radove. Moram tu spomenuti Ministarstvo znanosti i obrazovanja, ministra Fuchsa, državnog tajnika gospodina Mamića, koji su si dali jako puno truda i jako puno nam pomogli da ove europske projekte stavimo na noge. Hvala našem velikom partneru u tom projektu, to je općina Koprivnički Breg i načelniku gospodinu Mati Kuzminskom. Hvala naravno županiji koja je tu uvijek sa nama, ako nikako drugačije, barem u komuniciranju i konzultacijama što, kako i kada. I veliko hvala cijelom timu gradske uprave koji se dao jako puno truda u pripremi cijele ove projektne priče, gdje je bilo jako puno rada, jako puno papira, puno onoga što se i ne vidi, a svi iščekuju, i rezultat tog njihovog ogromnog rada i ogromnog napora je ovaj početak radova za koji sam siguran da će uspješno doći do svoga kraja i da ćemo se svi ponositi onim što ćemo napraviti kroz ovu investiciju. Moram se zahvaliti i tvrtki Radnik koja nam je partner nakon javne nabave i na ovom projektu. Ostvarili smo sjajne rezultate i na školi na Podolicama. Siguran sam da ćemo i aglomeraciju dovesti do kraja sad vrlo skoro, tako da se mogu reći unaprijed veselim i tome koliko ćemo biti veseli zbog novog vrtića na našem Bajeru. Ovo danas je vrhunac naših ulaganja u vrtićke kapacitete i u vrtićku djelatnost, jer samo da podsjetimo da u proteklih 5 godina smo stvarno imali velike ulaganja, velike iskorake, potpuno smo rekonstruirali dječji vrtić Loptica u Svilarskoj, nekadašnju područnu školu Vinica smo isto tako proširili sa vrtićkim kapacitetima, sagradili smo potpuno novi vrtić u Starigradu, kroz koji mjesec ćemo otvarati potpuno novi vrtić u Kerešinu, a za godinu dana malo manje ćemo otvoriti potpuno novi vrtić na Bajeru kao najveći vrtić u povijesti grada Koprivnice i Koprivničko-križevačke županije. Hvala još jedan put svima koji su doprinijeli ovoj doista ogromnoj investiciji koja je teška 6,3 milijuna eura, od toga je 2,7 milijuna eura europski novac, ostalo smo osigurali u proračunu grada Koprivnice, 14 grupa, 280 naših klinaca i klinceza, najveća investicija i doista najveći iskorak u povijesti vrtićke djelatnosti predškolskog odgoja u našoj Koprivnici. Hvala vam, sretno.